Čelnici vodećih hrvatskih medijskih kuća u segmentu tiskanih, radijskih i internetskih medija pozdravljaju digitalizaciju i konvergenciju medija te upozoravaju kako ovi trendovi pred buduće medijske stručnjake postavljaju dva važna uvjeta: stjecanje multidisciplinarnih stručnih znanja te razvijanje vještine multitaskinga. O trendovima u audiovizualnoj industriji koje diktira razvoj digitalizacije i konvergencije medija te što poslodavci u tom smislu očekuju od obrazovnih ustanova. Zaključeno je to na okruglom stolu Trendovi u audiovizualnoj industriji uslijed razvoja digitalizacije i konvergencije medija te očekivanja poslodavaca i tržišta rada u odnosu na obrazovne ustanove, koji je održan na Veleučilištu Vern. Dobar dan svima. Posebno bih htio pozdraviti naše učenike i učenike partnerske škole iz Zaboka, također i studente Veleučilišta Vern. Kao što je dekan rekao, evo, nakon prvih uvodnih razgovora ta naša suradnja jednostavno je išla vrlo brzo i napravili smo jedan projekt. Ja bih vam htio u ovom uvodnom dijelu vrlo kratko samo da dobijete neku sliku što se radi ili što mi radimo u tom projektu. Ovaj projekt je zapravo jedan projekt koji je napravila voditelji projekta Elektrostrojarska škola iz Varaždina, koji su nas pozvali da im budemo partneri i u tom smislu smo se mi odazvali s obzirom da imaju programe u okviru svoje škole koji su vrlo bliski onome što i mi razvijemo ovdje, pa nekako nam se čini da će i njihovi učenici jednog dana se odlučiti za Veleučilište Vern kad se malo bolje upoznamo i kad vide koje mogućnosti ovdje možemo ponuditi u okviru Veleučilišta Vern. Dobro smo startali sa projektom, mislim da ćemo tako i nastaviti, evo i zahvaljujući našim današnjim gostima dobit ćemo, ja bih rekao, neke nove sadržaje i nove uvide koji su nam bitni i na razini srednjoškolskog obrazovanja, ali isto tako nama na razini visokoškolskog obrazovanja. U diskusiji su sudjelovali Boris Trupčević, direktor Štirija Internationala za Hrvatsku, Silvija Londero, direktorica medija servisa, Đurđica Klancir, glavna urednica T-portala, Robert Tomljenović, član Vijeća za elektroničke medije, te Nebojša Sljepčević, redatelj i scenarist iz produkcijske kuće Restart. U uvodnom izlaganju izneseni su rezultati istraživanja tržišta koji su pokazali kako poslodavci u medijskoj industriji imaju poteškoća s pronalaskom stručnih kadrova. Nedostaju im kandidati dovoljno osposobljeni za samostalno korištenje specijaliziranih alata te imaju poteškoće s motiviranošću zaposlenika sukladno obliku angažmana. Također, istaknuo je Tibor Bin, nastavnik iz Varaždinske elektrostrojarske škole, poslodavci su svjesni da bi buduće stručnjake mogli obrazovati u suradnji s obrazovnim ustanovama, ali bi im trebala stručna podrška u osposobljavanju mentora te financijska potpora za učeničku praksu. Konvergencija medija uzrokovat će odustajanje mladih od televizije, ekspanziju sadržaja te izravno emitiranje do korisnika, bez posredovanja tradicionalnih medija. Mladima treba prenijeti osnovna stručna znanja te ih naučiti kako da ih primjene u poslovnom okruženju i nastave dalje učiti. Zbog toga i mi surađujemo s obrazovnim institucijama, a razvijamo i interne programe edukacije, istaknuo je Boris Trupčević. Đurđica Klancir napomenula je kako su mediji danas sve siromašniji, redakcije su sve manje, a posla je sve više. Taj je trend uvezen izvana, a zahtijeva stvaranje univerzalnih novinara i stručnjaka. To se posebno vidi na portalima koji su uvidjeli da mogu producirati dobar sadržaj i konkurirati tradicionalnim medijskim kućama. Portali zahtijevaju posebna znanja i vještine u području uređivanja sadržaja. Dakle, ovo osiromašenje i velika obaveza pažnja na troškove kada prihodi zbog manjeg oglašavanja, da sad ne opterećujemo skup svim tim problemima, dakle, vi morate paziti na troškove. U Hrvatskoj postoji svojevrsni paradoks u medijskom sustavu, a uzrokovala ga je upravo konvergencija. Imate priliku stvoriti dobar sadržaj, a ne možete prikupiti novce za proizvodnju takvog sadržaja, naglasio je Robert Tomljenović iz Vijeća za elektroničke medije, te dodao da je zbog tehnološkog napretka u medijskoj industriji danas pravi izazov postaviti čvrste i pravilne regulatorne okvire za nadzor medijskog sadržaja. Na potrebu za obrazovanje multidisciplinarnih medijskih stručnjaka i tehničara upozorio je i Nebojša Sljepčević, koji je zaključio da nezavisna produkcija potpuno slijedi trendove u velikim medijskim sustavima.
U proizvodnji medijskog sadržaja multitasking je zapravo dobrodošao, jer autora zbližava sa subjektom snimanja, poručio je. Tehnička, recimo, ja mislim da će se ono što se već zbiva i da će se opet zbivati sve više i više, da se tehnička pismenost podrazumijeva, znači da će doći do toga s jedne strane da je tehnologija dovoljno jednostavna za korištenje, a s druge strane da svi odrastaju s tim tako da će kamera postati, konačno će se doći do onog ideala koji se traži cijelo vrijeme kao olovka, nešto što se koristi spontano i znači prestaje biti bitno kako koristiti kameru, nego postaje bitno šta ta kamera, šta ju upereš. Cilj diskusije bio je prikupiti i razmijeniti mišljenje obrazovnih ustanova i poslodavaca iz sektora audiovizualnih i medijskih djelatnosti. Okrugli stol održan je u okviru projekta kroz školski kurikulum do suvremenih sadržaja i metoda u studijskoj produkciji, koji sufinancira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Nositelj je projekta Elektrostrojarska škola iz Varaždina, a provodi ga u suradnji s domaćim partnerima, Školom za umjetnost, dizajn, grafiku i odjeću Zabok, Restartom i Veleučilištem Vern.